kako tada, tako i sada. Na putu kroz Zatrebač prema Albaniji oko naše kamere zabilježilo je iste kadrove koje smo usnimili na istom mjestu prije tačno 2 godine. Ovdje kao da je vrijeme stalo. Iako su ranije iz tuzlanskog komunalnog preduzeća obećali da će ih ukloniti, ljepotu korita rijeke Cijevne i dalje skriva tona starih automobilskih guma. U prirodi, nelegalno odložene, ističu ekolozi, predstavljaju veliku prijetnju. Ovo je problem koji se mora urgentno i hitno rješavati jer predstavlja ogroman rizik po zdravlje stanovništva, jer gume koje sagorijevaju zagađuju svaki segment životne sredine i to je nešto što je neizbježno. O vazduhu da ne govorim, vazduhu dišemo, svi građani, to prevazilazi lokalni nivo, naša djeca, naše buduće generacije bi bile ugrožene za to što se zagađuje zemljište, zagađuju se podzemne vode i tako dalje. To sve utiče i na hranu koju ćemo sutra jesti, na vodu koju ćemo piti. Dakle, zagađivanje od ove vrste sagorivanja je bukvalno neizbježno i zato rješenje mora da uslijedi što hitnije. Ipak iz opštine Tuzi podsjećaju da ni poslije 2 godine nisu zaboravili na ovu mini deponiju, ali ističu traže adekvatno rješenje. U redovnoj smo komunikaciji sa Agencijom za zaštitu životne sredine. Opština Tuzi je kontaktirala 2 firme i uvidom u registar uvjerili smo se da ne posjeduju licencu za otkupljivanje guma. Potom smo ponovo kontaktirali agenciju od kojih smo dobili obećanje da će za navedeni problem naći rješenje i sa kojima smo dogovorili sastanak tokom sljedeće nedjelje. Iako novim zakonom o upravljanju otpadom koji je jučer usvojen na Skupštini Crne Gore prisvajamo program Evropske unije o proširenoj odgovornosti proizvođača ili uvoznika koji ima za cilj da oni snose odgovornost u čitavom životnom vijeku proizvoda, tačnije da se brinu o recikliranju, preradi ili odstranjivanju guma, Mihilović strahuje da to neće biti dovoljno u suzbijanju ovog problema. Ne mogu da kažem da sam optimistična zato što i prethodni zakon o upravljanju otpadom je također prepoznavao isti ovaj EPR model, model proširene odgovornosti proizvođača iz 2011. godine. Novi zakon sada kaže da će on biti obavezujuć. Uslijedi čitav niz podzakonskih akata i uredbi koji se odnose na EPR koji treba da se usvoji svoje prevashodno prije nego što dođe do konkretne primjene. A mi smo svjedoci da, iako i kad u nekoj oblasti imamo dobro zakonodavstvo, da je problem efektivna primjena na terenu. I pored činjenice da livade, korita rijeka ili druga mjesta u prirodi ne služe za odlaganje ove vrste otpada, Mihajlović ističe da adekvatno još uvijek nemamo, te podsjeća na pozitivne prakse razvijenih zemalja. U svijetu već postoje uveliko ustaljene prakse da se gume dakle dalje obrađuju, da se granulišu, da se recikliraju, da se... Gdje se onda one upotrijebe? Postoje razni način da se upotrebljavaju, to može biti za izgradnju, mogu biti kao primjesa građevinskog materijala, može biti za izgradnju ovih podloga za trčanje, za igrališta dječje i tako dalje. Postoje razni načini da se od njih napravi sekundarna sirovina, da se izdvoji žica i da se napravi sekundarna sirovina. U kolikom smo mi problemu? Jesmo li svjesni? Mislim da apsolutno nismo svjesni u kolikom smo problemu i to je na resornom ministarstvu da nađe rješenje za što hitnije, da nađe rješenje za sve otpadne gume koje mi već imamo. Budući da se na usvajanje novog zakona čekalo više godina, Mihajlović se nada da će se sa njegovom primjenom krenuti što prije.